Dobrodošli poštovani gledatelji u još jedno izdanje, malo posebnije izdanje od standardnog dijela Sporta nedjeljom. Zašto posebno? Jer najveći dio ipak emisije posvećen je jednom gostu, a onaj drugi dio je posvećen svim sportskim djelatnicima, sportašima, sportskim savezima i našim uspješnicima. Pogledajte Head, riječ je o partiju. Pogledajte Head i vraćamo se u studio. Pričati o današnjoj emisiji, ha, možemo reći jedino spektakl. Posvetili smo se našem rođendanu, ali ipak naš današnji jedini studijski gost toliko je moćan, ali i visok da bi sve, kako god bilo, višestruko zasjenio. Košarkaška kuća Slavni osvojio je sve u ono vrijeme u Eurokošarci. Gost Sporta nedjeljom je predsjednik stručne komisije Hrvatskog košarkaškog saveza Dino Rađa. I ono što smo rekli. Proteklog tjedna u prostoru kabarea Riba i Stars u Zagrebu proslavili smo 14. rođendan emisije, a sve ususret 6. izdanju najgledanije sportske priče. Tko se sve okupio, tko se sve zabavio, što su sve rekli, vidjet ćete u 583. izdanju vaše omiljene sportske priče nedjeljom koja počinje upravo sad. Dragi sportski prijatelji, nakon kratkog uvoda i onog Heada klasičnog na početku kad najavimo što će nas sve događati u sportu, ne vidimo vaše omiljeno sportskoj emisiji, ali nema puno, a toga ipak ima previše. Kad imaš sjajnog gosta kojeg imamo mi danas, onda će biti malo i ovako uzbiljniji tema jer košarka, nažalost, proteklih godina uvijek smo nekako bili malo sa tuškom, a ne sa smješkom, ali vjerujemo da će taj smješak prevladati vrlo brzo. I onaj drugi posvećen rođendanskom partiju, odnosno rođendanu Sporta nedjeljom koji okuplja 300-tinjak najuglednijih sportaša Hrvatske koji mogu biti tu, a da nemaju natjecanje, to ćete se vidjeti. Iznimna mi je čast. Prvi put u Sportu nedjeljom, ali samo zato što se nismo nekako, putevi su nam se mimoilazili, Dino Rađa, Hall of Fame. Jedan od naših najboljih, najcijenjenijih sportaša. Dino, hvala ti lijepa na dolasku u emisiju Sport nedjeljom. Pozdrav. Kako si? Super. Sve pod kontrolom? Je. To je najvažnije. Ono što mogu kontrolirati. Košarku Sport nedjeljom bašteni, ja bih rekao kad bi postotkom gledali u 583. emisiji da je naravno nogomet najzastupljeniji, ali bog me košarka, bez obzira na nedostatak onih velikih, velikih rezultata koji su nas nekad okupirali, je prisutna i dajemo prostor u hrvatskom sportskom eteru košarci i ovoga puta imamo dva ili više povoda. Jedan je kvalifikacijski turnik za Eurosmotor 2021. godine koji čekao u veljači našu reprezentaciju i naravno na olimpijski kvalifikacijski turnir koji je Split dobio u lipnju. Pitao sam Stojka Vrankovića, pitao sam predsjednika, pitao sam Joku Vrankovića, naše prijatelje, je li trebalo puno lobirat za dobiti ovaj kvalifikacijski turnir? Gledajte, sve je to sastavni dio priče. Moraš neke stvari odraditi i sa strane razgovarati da se neke stvari uspiju dobiti. I naravno da smo lobirali, da smo pokušavali, da to nam je u krajnjem slučaju i dio posla da pokušaš privući i uvjeriti ljude da nam daju taj turnir jer nam je to u momentu jako bitno. Kad vidimo, naravno, Srbija, Litva, Hrvatska, da sad ne propustim nekoga, ali što želim kazati, moraš imati zeznute ili imat petlju ili zeznuto kvalitetne argumente da ti FIBA dozvoli jedan takav turnir. S čime smo mi išli osim lijepa Hrvatska, otoci, koliko tisuću nešto otoka i tako? Pa mi, bez obzira na nedostatak rezultata u zadnje vrijeme, košarka ima tradiciju u Hrvatskoj i ima jedno lipo ime. Hall of Fame, dakle, gledali smo i nastup tebe i tvoje obitelji. Mislim, ja sam na ti, nemoj se ljutiti, to je neposredna emisija, pa ovaj... Ne smeta to, da pa ću. Ispada kao da sve pijemo kavu, ne pijemo, ali Sport nedjeljom je takav, tako su nas ljudi prihvatili. Tvoja NBA liga i nagradila te i zaista smo gledali taj spektakularni dio. Dočekali smo te na aerodromu, znali smo kad dolaziš. Uglavnom, koliko ona krivo stvari za ovo stanje sve skupa oko evropske košarke? U toj želji da postane evropska NBA, da postoje ti supersonični avioni, vjerojatno bi već imali neku diviziju ovdje.
Pa gledaj, oni su definitivno jedan projekt koji je ono mega projekt i uspješan i financijski. Međutim, da li oni dobro rade za košarku, o tome bi se dalo razgovarati. Te njima je u interesu da oni jednostavno imaju toliko novaca da pokupe sve šta valja i jednostavno to je toliki filter da tu nema emocija, milosti, tu jedna loša sezona, otpadaš, dolazi neko drugi, uvijek ima neko drugi. Je li to najbolja firma na svijetu? Pa gledaj, ti američki sportovi su generalno jako, jako uspješni. I američki nogomet, i bejzbol, i košarka, i hokej, sve je to na jednom vrhunskom nivou. I mislim, uspješni su, nemaš ništa reći. I sad taj uspjeh... Jesu li dobri za evropsku košarku? Ja mislim da nisu, ali oni su za sebe, za proizvod koji imaju, oni su definitivno broj jedan na svijetu. I sad ta najjača firma, ajde ja ću, ili u top 5 firmi, napravi jedan spektakl, jedan glamur koji si bio ti i tvoja obitelj. Zaista smo svi bili ponosni, posebno mi koji volimo hrvatski sport, znači sve naše sportaše. Emotivno si sve doživio, mislim, onaj dio koji je bio protokolarni, ta jedna krem de la krem, zaplješće Dino Rađi. Možeš reći da si stavio točku na i svoje karijere time? A gledaj, evo sad da možete doći meni ispod majice, vidjeli bi da sam se naježio. Mislim, to je jednostavno moment di ti ono prođe kroz glavu sve šta si teško radio, naporno, krv, zno i suze, i onda ti se sve to vrati na tako jedan lipi način. Dobiješ priznanje od najvećeg mogućeg ono... Krovne košarkaške institucije svijeta, da imaš krovne. Ekstra. Tako da, ono, jako emotivno sve to skupa bilo, jako veliko priznanje. Ali ne samo priznanje za mene, nego za sve ljude koji su s menom igrali, koji su s menom radili, jer ovo je timski sport, ovo nije tenis. I igraš jedan na jedan, nego ovisiš o... Znaš ti puca lanac tamo gdje je najslabiji, tako da ti ovisiš i onom 11. i 12. igraču, jesu li na treningu odradili dobro, jer svaka utakmica je ogledalo treninga. Mm-hmm. Znači, ako oni nisu odradili dobro na treningu, nisi niti odradio dobro, na treningu neće igrati dobro, jer nema toga igrača koji na treningu trenira loše, a igra dobro, a isto tako i obrnuto. Ako treniraš dobro, nema šanse da ćeš generalno igrati loše. Jasno. Napravit ćemo malo vjerojatno preskoka kroz emisiju, jer jednostavno tako je, malo je posebna emisija, evo, 583. izdanje 14. sezona. Jel bi nam danas dobro došao reprezentacija jedan Sretenović i Pavićević, recimo? A dobro je, sad to su po meni promašene priče, promašene teme, jer plaka za nečim što nemaš. To je samo, sad mi razgovaramo, evo sad mi koliko, 30 sekunda i ko zna koliko ćemo još pričati o nečemu šta mi nemamo, šta je nešto hipotetski. Ajmo pričati o tome šta imamo i kako ćemo to ukalupiti i oplemeniti, a ne šta bi bilo kad bi bilo. To su ono, ok, postoji jedan dio povijesti. A dobro, bilo je Sretenović. Sreto je vrh. Sreto je jedan najboljih playmakera, jedan takih basketball mind, nevjerovatan, ali... Kažem, to je, vraćamo se na uspomene, bilo je 30 godina od osvajanja titule prvaka Europe, super, super, bila nekakva akademija, slatka, kratka, gdje smo se prisjetili svega toga, ali ajmo sad, šta ćemo sad? Da, a čekaj, prije što ćemo sad, nemoj me, molim te, to su mi slatke 80. Moram nešto priznati, sad ću reći javno, možda to jedno zna Marin Rozić, evo, sad ću to reći. Jer sam negdje u jednom situaciji kad njima nije bilo jasno da neko koji je iz Sinja je bio onako malo ljut da je Jugoplastika bila tako dobra u odnosu na njegovu Cibonu. Jer prve spoznaje smo dobili, zna se s kim, jel tako, Dražen Petrović, neponovljiv, kapetan. I svi oni uspjesi koji su bili u to vrijeme, ta mladog čovjeka od 10 godina koji spoznaje krov Europe i otac mu priča. E, ali onda dolazi
jedna žuta akademija znanosti i umjetnosti na gripama sa Božom Maljkovićem i onda naravno napravite Dar Mar i ja otac zakleta jugoplastika, a ja sam navijao za Cibonu. Napravili ste sjajnu priču, evo obilježilo se na neki način ovih godina i u sportu nedjeljom smo obilježili tu 30. obljetnicu od osvajanja prvog naslova prvaka. To je ostalo u sjećanjima sigurno svih vinovnika i tako dalje. Je li Split primjereno proslavio to po tebi? Je. Super je bila ta akademija, bila stvarno super. Svi ljudi koji su bili tamo su bili nekako povezani uz to doba na bilo koji način, je li navijački, je li s nekim poslom, meni je to bilo jako, jako tako emotivno i taj video koji su pokazali sve skupa. Žao mi je što nisu mogli neki ljudi doći, neki bivši igrači, ali tako život ide dalje, ljudi se rasprše. Nije da. Ajmo mi onda sad o ovom dijelu, dotakli smo malo po čemu se razlikujemo. Kvalifikacije za Euro 2021. One mene zanimaju i naše gledatelje. Pustimo mi Tokio. Je to pošteno? Ja to govorim od početka jer sad se digla nekakva halabuka oko toga, oko olimpijade, oko kvalifikacija, oko turnira u Splitu, a zaboravljamo na kvalifikacije koje nas čekaju prije u puno neugodnijoj situaciji bez NBA igrača, bez euroligaških igrača i bit će povuci potegni. I sad, Ja sam što se tiče toga optimista, naravno, jer mislim da je kroz ovo lito, kroz turnire koje smo imali u Kini, kroz Summer League u Americi, kroz taj U20 prvenstvo Europe, mislim da se isprofilirala jedna grupa novih, mlađih igrača koji su gladni i koji mislim da mogu napraviti dobar rezultat. To je onako nekakva moje viđenje stvari. Nizozemska, Švedska, Turska, kvalifikacijska grupa hrvatske košarkaške reprezentacije koju evo čuli ste od Dina Rađe da je problematična samo u tom kontekstu što ne možemo imati naravno najbolje. Ovaj problem je upravo problem o kojem smo dugi niz mjeseci pa i godina pričali kroz Sport nedjeljom govoreći o tim problematikama tih Windowsa koji donose to što donose i zbog toga nam se dogodilo svjetsko prvenstvo i te kvalifikacije nesretne koje smo igrali sa 100 različitih igrača. Ovo nisu reprezentacije koje ti možeš reći da ćeš proći, pogotovo s ovim rosterom. Na koje igrače ćemo se oslanjati? Na ovo što imamo, jel, u Hrvatskoj? A sve ovo što se, da se sad ne ponavljam, sve što je Veljko kroz lito, jer igralo je par različitih selekcija, nisu isti bili na Summer League i nisu isti išli u Kinu na dva turnira, tako da se tu dosta igrača isfluktuiralo, da, prošlo. Pogledalo. I sad je pitanje opet kako ko od njih je ušao u sezonu. To je naravno na treneru da prati, da vidi ko kako stoji, ko kako igra i da tu pokuša naći nekakvu kemiju 12 momaka koji će zajedno odigrati kako treba. Prije nego što dođemo do toga lipanjskog turnira, mene samo zanima jedna stvar. Evo, već izvjesni period, kompletna struktura predvođena Stojkom Vrankovićem, tobom i Jokom Vrankovićem i naravno cijelim timom ljudi koji čini tu jednu piramidu HKS-a. Jesi li ikada... Jel ti žao što si ušao, vratio se u hrvatsku košarku? Pa gledaj, nije najmanji problem vremena raditi. I to stvarno nije problem. Međutim, kad vidiš da neke stvari jednostavno ne idu, teško je mentalitet promijeniti. Mi smo dugi niz godina jednostavno
zanemarili rad, zanemarili trenersku struku, zanemarili te klubove koji su generalno u problemima financijskima, svi. Liga nam se pretvorila bila u 2,5 mjeseca brzinski. Mm-hmm. Ajmo odigrati eto reda radi nekoga, a ne planski. I šta smo dobili? Dobili smo da nemamo bazu, da nemamo te neke klubske igrače, da smo u ABA ligi postali ono, promatrači, spašavamo žive glave za opstanak, jednostavno nemamo taj nivo. Zašto nismo ulagali u bazu. I sad to sve polako treba vratiti nazad, polako treba, ligu smo naravno vratili, uvjerili i CDVitu i Cibonu i Zadar da mora igrati ligu, koliko god se to njima nije sviđalo u početku, ali su malo pomalo shvatili svi da bez domaće lige nema ovaj uspjeha. I sad to treba biti strpljiv. Ima već, naziru se neki novi klinci, neki Prkačin, neki Tišma, neki ima tih mlađih, Drežnjak, pojavljuju se Rogić koji je ovom prošlo lito igra dobro. Ima tu momaka, samo treba nastaviti, treba biti malo strpljiv. Ni bi svi preko noći, danas je to internetsko vrijeme gdje ti je uklikaš i to je tu, imaš informaciju. I za 40 sekundi šta vidiš, što ti je to? Stvoriti igrača, to je jedan teški rad. Dakle, radili smo u emisiji Sport nedjeljom nekoliko puta doslovno sportsko otvoreno. Sjećate se, poštovani gledatelji, prošle sezone od Lorbeka, Bože Miličevića, pa evo i Nebojša Čović koji je najavio nas samo inicijativu da dolazak iz Beograda u Sport nedjeljom, da on ima neke stvari kazati, ali nekako uvijek je se svodilo to na priču da Sport nedjeljom pokušava toj hrvatskoj košarci dati vjetar u leđa iz razloga toga što mi je samo jedna stvar vrlo prozaična. Kao što imate crno-bijeli film, imate u koloru ili HD-u. Iz kojeg razloga bi hrvatski čovjek morao gledati scene koje su bile u Podgorici ili u Beogradu? Iz kojeg razloga bi igrali ligu u kojoj ja protiv Dina Rađe nema šanse da zakucam jer čovjek je viši od mene. E sad, neko će kazati sponzori će se uloviti više za ABA ligu. Kazali smo već, ona je besplatna i tako dalje, ali u jednom trenutku si kazao, Dino, klubovi polako shvaćaju važnost hrvatske košarke. Jesam dobro shvatio? Gledaj, prvo, da ne bi neko promislio da ja imam nešto protiv ABA lige. Ja imam protiv ABA lige trenutno. Jer šta se nama dešava? Mi smo toliko zanemarili svoj proizvod da smo počeli kiksat u ABA ligi. ABA ligu trebamo gledati kao europsko takmičenje. I treba da idemo u Europu. Treba da igramo protiv dobrih škola. Treba. Ali mi trenutno nismo za to. Znači, ajmo prvo proizvesti svoju bazu i svoje igrače da imamo, da smo konkurentni. I tu ABA ligu treba staviti pod okrilje saveza. A ne da je to privatna liga koja radi šta njih volja. Pod saveze i ograničiti broj stranaca. Onda to pije nekakvu vodu. Ali ovo sada, gdje ti imaš koliko god hoće stranaca, da oni rade šta hoće. I onda gledaš finale gdje igra 5-5, 5 Amerikanaca protiv 5 Amerikanaca ili da je od 10, 8 Amerikanaca. A zovu se Zvezda i Podgorica. To, da. Ma nema veze. Ne, znam. Zovu, to nema. Ne, to znam. Se troše, dugoročno se troše se pare. Oni kažu ABA liga džabe. Nije ABA liga džabe. To je prevara. To ko kaže da je to džabe, to je prevara. Teška prevara. Jer ljudi ne razumiju. Jer ok, džabe mi je autobus, džabe mi je avion, džabe mi je hotel. Ali ne možeš igrati ABA ligu bez pet dobrih igrača. Pet dobrih igrača treba platiti. Inače šta, boriš se za opstanak. I Zadar koji je u najgoroj situaciji, i lani se bori za opstanak, i ove godine se bori za opstanak. Pa pogledajte koliko love troše za to. Koliko love troši Zvezda, Partizan, Budućnost, Cibona? Pa nije to džabe. Mi pričamo kao ABA liga džabe. Koji džabe?
Dakle, radili smo u emisiji Sport nedjeljom nekoliko puta doslovno sportsko otvoreno. Sjećate se, poštovani gledatelji, prošloj sezoni od Lorbeka, Bože Miličevića, pa evo i Nebojša Čović koji je najavio na samu inicijativu da dolazak iz Beograda u Sport nedjeljom, da on ima neke stvari kazat, ali nekako uvijek je se svodilo to na priču da Sport nedjeljom pokušava toj hrvatskoj košarci dati vjetar u leđa iz razloga toga što mi je samo jedna stvar vrlo prozaična. Kao što imate crno-bijeli film, imate u koloru ili HD-u. Iz kojeg razloga bi hrvatski čovjek morao gledati scene koje su bile u Podgorici ili u Beogradu? Iz kojeg razloga bi igrali ligu u kojoj ja protiv Dina Rađe nema šanse da zakucam jer čovjek je viši od mene? E sad, neko će kazati sponzori će se uloviti više za ABA ligu, kazali smo već ona je besplatna i tako dalje, ali u jednom trenutku si kazao, Dino, klubovi polako shvaćaju važnost hrvatske košarke. Jesam dobro shvatio? Gledaj, prvo da ne bi neko promislio da ja imam nešto protiv ABA lige. Ja imam protiv ABA lige trenutno. Jer šta se nama dešava? Mi smo toliko zanemarili svoj proizvod da smo počeli kiksat u ABA ligi. ABA ligu trebamo gledati kao europsko takmičenje. I treba da idemo u Europu. Treba da igramo protiv dobrih škola. Treba. Ali mi trenutno nismo za to. Znači, ajmo prvo proizvesti svoju bazu i svoje igrače da imamo, da smo konkurentni. Da smo konkurentni. I tu ABA ligu treba staviti pod okrilje saveza. A ne da je to privatna liga koja radi šta njih volja. Pod saveze i ograničiti broj stranaca. Onda to pije nekakvu vodu. Ali ovo sada, gdje ti imaš koliko god hoće stranaca, da ne rade šta hoće. I onda gledaš finale gdje igra 5-5, pet Amerikanaca protiv pet Amerikanaca ili da je od 10-8 Amerikanaca. A zovu se Zvezda i Podgorica. To, ma nema veze. Ne, znam. To nema... Ne, to znam. Se troše, dugoročno se troše se pare, jer oni kažu ABA liga džabe. Nije ABA liga džabe. To je prevara. To ko kaže da je to džabe, to je prevara. Teška prevara. Jer ljudi ne razumiju. Jer ok, džabe mi je autobus, džabe mi je avion, džabe mi je hotel. Ali ne možete igrati ABA ligu bez pet dobrih igrača. Pet dobrih igrača treba platiti. Inače šta, boriš se za opstanak. I Zadar koji je u najgoroj situaciji i lani se bori za opstanak i ove godine se bori za opstanak. Pa pogledajte koliko love troše za to. Koliko love troši Zvezda, Partizan, Budućnost, Cibona. Pa nije to džabe. Mi pričamo kao ABA liga džabe. Koji džabe? Da, u svakom slučaju ti samo, Vlado, dođi ovdje, samo mi klikni, please. U svakom slučaju, kad govorimo o toj regionalnoj košarkaškoj ligi, nas je, hrvatskih klubova, vidim kako grašna pisma ide, sve nas manje ima tu godinu po godinu. A? Pa nije. Ja mislim da hrvatska liga ide u jednom dobrom smjeru. Ne, ja govorim o hrvatskim predstavnicima u ABA ligi. To da. Zato što jednostavno nemaju kvalitet. Nemaju kvalitet i polako će se okrenuti onome što realno mogu. I je li moguće, da te pitam, pitat ću te iz razloga toga što si u košarkaškim forumima, je li Evropi, odnosno ULEB-u, dosta više, ajde, neću reći balkanske krčme, ružno to zvuči, ali svih ovih stvari koje su se događali kroz tu ABA ligu i možda čak i neki neregularnosti kojima mi ne znamo detalja, a naravno da ULEB-u apsolutno sve znaju, pa vidim da sad već je dvojbeno ko će biti, ko će kad bude prvak ABA lige i hoće li uopće ići u Euroligu. Pa tu je dosta neriješenih odnosa na nivou ULEB-a i FIBE. I to su dva ovna na brdu i definitivno svi mi plaćamo danak tome. Jer ja ne znam kako mogu nekome objasniti da je nekom u interesu igrati kvalifikacije bez 200 najboljih igrača. Ja ne znam ko će to umjesto Bojana Bogdanovića i Šarića doći gledat nekog kojemu realno tu nije mjesto. Međutim, oni stalno pričaju o nekim novcima, mi ovdje gubimo, ovdje dobijamo, ovdje više dobija nego što vamo gubimo i to je nama matematika i u biti lova.
A to što, ne znam, nema 10 najboljih Francuza, 7 najboljih Hrvata, 6 najboljih Španjolaca, to njih previše ne dira. I tu nažalost, ne vidim nekog rješenja, jer to što sukob ide dulje, to se sve ima osjećaj da se produbljava i da nema uopće neke volje da se nađu i da to probaju riješiti. Pa kako je krenilo, mislim da vrlo vjerojatno hoće, jer imate danas već primjer Olimpijakosa koji uopće ne igra domaće prvenstvo iz nekih drugih razloga, ali ga ne igra. Igra samo ovo. Tako da nije nemoguće da to u budućnosti se pretvori u nekakvu NBA ligu gdje će svi najbolji klubovi se organizirati, gdje će nacionalna prvenstva tu patiti, ali da, to su opet nagađanja. To su neka vremena koja ćemo tek vidjeti, neka vremena su polako iza nas, ali kad govorimo o hrvatskoj košarci i ovim brodite po Hrvatskoj svako malo vi u savezu, što vidite? Kako je stanje u klubovima? To je najveći problem što mi kad dobijemo klince na par dana, na mjesec dana, onda ti tek vidiš šta je on radio u klubu. Jer meni ne treba više od 5 minuta za pogled trening i neke stvari da vidim koliko je ko obučen. I onda tu vidiš u biti ko kako radi u klubu. I to je definitivno naš najveći problem. Mi pokušavamo sada kroz trenersku, kroz savez organizirati edukaciju trenera i pokušat jednostavno nagovoriti te ljude po klubovima da rade po nekom programu i da ne shvaćaju to kao napad na ličnost ili na klub, nego jednostavno naš pokušaj da krenemo naprijed, jer nema bez toga. Moramo naći entuzijaste koji žele raditi. Ja uvijek volim reći jednu stvar, a to je da je majka uspjeha je broj ponavljanja, pravilnih ponavljanja. Znači, dica, klinci, znači oni jednostavno neko treba njima sjediti za vratom. Ne može biti jedan trener na treningu, mora biti ih više, mora se toj dici dosađivati, moraju raditi ponavljanja, moraju jednostavno, ako žele biti ozbiljni igrači, onda moraju u tim najmlađim danima neke osnovne stvari savladat, a mi najčešće ih uguramo nekakve akcije, šablone i ne učimo ih ono esencijalnoj košarci da on pravilno zna šutirat, da on zna pravilno dodavat, da on zna pravilno driblat, tako da kad igra, da o tome ne razmišlja, često se, kako prati najviše te mlađe kategorije, onda često dođeš u situaciju da vidiš da jednostavno puno tih igrača, puno tih klinaca nema minimalne tehničke uvjete. Znači one minimalne koje zadovoljava, nego vidiš kad je s loptom u driblingu da je to spašavanje žive glave, vidiš da zaustavlja dribling u zaut liniju, da su to neke greške iz osnovne škole. Sad, to je usko povezano. Znači, često naši političari ili družeći se ovdje u emisiji Sport nedjeljom govorimo kako, pa imali smo i tu temu i koliko se novaca upucava u hrvatski sport, pa onda s jedne strane govore 400-500 miliona, pa onda s druge strane Ministarstvo znanosti i obrazovanja i sporta kaže 1.100 milijardi, onda tu u tim 1.100 milijardi idu objekti, svašta nešto, to nema veze sa sportom, jer više koncerata u Areni Zagreb i u Spaladium nego sportskih događanja. I po tebi, je li ima novaca u hrvatskom sportu za sport? Zašto? Jer si spomenuo jednog trenera na više njih, a treba biti više trenera na broj djece, pa i ti treneri u krajnjoj liniji moraju biti plaćeni. Ako nije plaćen, onda je to siva zona. Pa ja mislim da novac uvijek ima, sve pitanje gdje se ti novci daju. Uvijek se daju novci za pituravanje, a ne za doli. Vremenski period kad ste ušli u savez do danas, tu je Joke Vranković, sjajan statističar, on točno ispucava što se radilo, što se nije radilo, ali ja tebi ću samo taksativno pitati. Kad si došao, evo sad sjediš u emisiji Sport nedjeljom, jeste li zadovoljni, jesi li ti osobno zadovoljan time što vidiš u savezu
i što vidiš u hrvatskoj košarci s obzirom na start i na ono krajnji cilj koji se želi postići? Pa napravljen je, ja mislim, ogroman korak naprijed, samo što to, nažalost, se ne vidi vidljivo. Od organizacije liga, od organizacije mlađih kategorija, od mlađih selekcija, sve je to otišlo definitivno naprijed. Međutim, ono što ti fali za sam kraj, to je nekakav rezultat A selekcije. Sve se gleda kroz A selekciju. Sad ćemo došli konačno do mjeseca. Tunis, Hrvatska, Brazil, Njemačka, Rusija, Meksiko, to su skupine, podskupine splitske priče, 23. do 28. lipnja. Samo i isključivo pobjednik najprije ove grupe, pa onda miješanja sa ovom drugom grupom, Njemačka, Rusija, Meksiko, će otići na olimpijske igre u Tokio. Naslova je bilo jako puno iz saveza, ja sam uzeo onaj tvoj, ja ga volim tu malo bombastiku by Dino Rađa, idemo se potući. Dobili smo šansu, idemo se potući. Tunis, AC Petrovića, Brazil, Njemačka, Rusija, Meksiko. Dražen Brajdić je bio tu prošli tjedan pa smo komentirali samo malo ovu skupinu, pa je rekao nije najlakša, nije ni najteža, rekao bi pobjediva, i onda je i konstatirao s kim imamo dobre odnose, s Rusima malo manje, s ovima relativno ok. Ali mi je rekao, pitaj Dina Rađu, bi nam bilo lakše da pobjedimo ovo da imamo jednoga playmakera stranca? To su stare priče, ja se držim svog mišljenja da su se klubovi previše raširili u tom smjeru i mislim da nisu donijeli ništa dobro. Reprezentacija po meni bi trebala biti ponos, čast i da ti se naježi svaka dlaka kad igraš utakmicu. I u toj priči jednostavno mi stranac ne može sudjelovati. Ok, ali ajmo ovako, znam, to je, imaš... Ako dozvolimo stranca, A već je bio stranac? Ako otvorimo tu priču... Dobro. Neće stati? Di to staje? Danas je jedan, sutra su dva, prekosutra su tri, šta onda? A toga se bojiš? Naravno je. Jer to ide u tom smjeru. Ako dozvolimo jednoga, pa će FIBA dozvoliti kada dva, pa će sutra dozvoliti tri, jer će biti pritisak javnosti. Pa će dozvoliti četiri, pa šta onda? Šta mi onda radimo, je? Dobro, odgovor ima smisla. Reprezentacija mora bit stvarno ono, kad ti izađeš u dresu, kad ti obučeš taj dres, da je to, da ti treperiš. To jednostavno tako mora biti. I to stranac ne može, on je stranac, on je plaćenik, pitajte naše ljude koji žive vani. Pitajte ih kako se osjećaju tamo. Ili se osjećaju kao domaćini, bez obzira koliko su tamo, generacijama, stotinu godina. Je li se osjećaju kao domaćin ili se ipak osjeća kao stranac? Ipak, bez obzira šta ima pasoš, bez obzira šta ima, šta govori, savršeno jezik, opet si ti neki, opet te pitaju odakle si ti. Da. I to je jednostavno, igranje za reprezentaciju, po meni, to je moje mišljenje. Jasno. Ne moramo se svi složiti, većina odlučuje, uvijek je tako bilo, demokracija smo. Ali moje mišljenje je tako, ja se od toga neću nikad maknuti. Meni je igrač koji igra za reprezentaciju mora se trest, hoće li ga zvat neko ili ga neće. Ja znam kad bi došlo vrijeme poziva u selekciju da sam umira ostraja, hoće li me zvat, hoće li doći poziv na klub, i kad bi mi došao poziv na klub, znam da sam bio, da mi je srce bilo ovoliko. Dobro, sad. To je moja filozofija, ne možete mi promijeniti mišljenje. Dobro. Evo, a si mi dao dobar šlagvort. Kažeš, kad smo razgovarali malo o prošlosti, kažeš, ostavimo prošlost, prošlosti živimo u sadašnjosti. Ovo o čemu ti, Dino, pričaš, pa to je muzika za naše uši. Ali što se nije u međuvremenu izdogađalo puno vremena u kojima, baš košarkašima, pa nije baš to bila svetinja obući hrvatski dres? To je sad već pitanje. Svaki kriminal, svaki uspjeh, svaki bilo šta, ima svoje ime i prezime. Prema tome, pitanje je to pojedinačno za svakog koji nije došao. Ja mogu pričati o sebi, o njima ne mogu pričati. Jer u krajnjem slučaju nemam sve informacije koje oni imaju. Zbog čega je neko, ja nemam pojma. To što oni tebi kažu i to što stvarno je,
To su najčešće dvije različite stvari. Ja u to jednostavno, koliko god bi tija, ne mogu ući. Nego, ili si došao ili nisi došao. Znači, ja sam dolazio igrati za reprezentaciju i kad je bilo 20 miliona u pitanju mog ugovora, jer sam rekao nema osiguranja, nema veze, ja ću igrati utakmicu. Jer to sam ja, ja to o sebi mogu pričati, postoji naravno video snimka i postoje ljudi koji su sudjelovali u svome tome i to znaju. Prema tome, individualno pitanje, izvolite nazvati Hezonju zašto nije došao, izvolite nazvati Bendara zašto nije došao i tako dalje, da i sad ne nabrajam svih po redu. Ali moram te... Ali definitivno, pardon, izvini, molim te, ali definitivno je to problem. Jer mi smo, kad mi kažu, promijenili ste, ne znate šta radite, lutate, promijenili ste, ne znam, 37 igrača kroz kvalifikacije. Je, istina. Ali u tih 37 igrača, 17 je otkazalo. 17 je otkazalo. Zbog nekog razloga. Je li to bila povreda, je li to povreda ponosa, je li to menadžer, je li to roditelj, je li to mama i tata ili baba i dida, ja to ne znam. Ali promijenili ste, Dino, i trenera puno u ovim kvalifikacijama. Jesmo. I je li pogreška, može li se reći da je pogreška odlazak od Petrovića? Ja mislim da nije. Ja mislim da nije. Ne želim se obračunavati s nikim preko televizije, ne pada mi na pamet, ali svaki trening smo bili, sve smo gledali i to nije moja odluka, nego je to odluka saveza. Dobro, ok. Nakon toga imamo 20 dana da prijavimo 24 igrača za kvalifikacije. Je li u tom periodu smo razgovarali i sa Trinkjerijem i sa Repešom i sa nekoliko imena. Svi su nas odbili i u tom trenutku je li bolje dat pomoćniku, prvom pomoćniku koji je bio u sustavu 2 godine s Acom, koji već zna sve te igrače, šansu, mladom, ili dovoditi nekoga ko ulazi u situaciju novi, a mora u roku od... Naravno da su svi ti pregovori trajali. Jasno. Znači, mi smo potrošili 7, 8, 9, 10 dana, ne znam sad koliko, u pregovore sa svim ovim ljudima. Ili bolje dati pomoćniku koji je već upućen u situaciju ili ne? Ma tu se slažemo. Ljudi često nemaju informacije i misle vi ste uzeli njega. Zašto? Ne, zato što je u Splitu. Je li u redu da daš mladome šansu? Je li u redu da daš nekome koji je u krajem slučaju napravio dobar posao? Ali Dino, nijednog trenutka nije bilo dvojbeno je li Skelin zaslužuje ili ne zaslužuje, je li mu treba da šansu ili povjerenje. Samo nekako nismo, ja osobno ne znam ili nisam pročitao ili jednostavno, zašto je Petrović morao otići? Ali odluka je saveza, nije odluka isključivo moja. Naravno da je i moja, ali... Bili smo tamo, pratili smo tamo sve što se događalo na Europskom prvenstvu i ja tvrdim da je to odluka koja je bila ispravna. Ok. Došli smo naravno do teme ovih naših kvalifikacija i naravno problema kojeg je nekako, a ispravi me ako govorim krivo, upravo hrvatska košarka, ne košarka, nego košarkaši, pojedinci, su počeli sa tim običajima, neću ići u reprezentaciju, nećemo se vraćati na tu priču, ali smije li tebe pitati nešto onako iz profesionalne karijere? Slušam. Jesi li ikad ti, jer će mi to reći ako te ne pitam, onda neću biti vjerodostojan, Dino Rađa spava u Zagrebu, igra u Slavonskom Brodu? Nikad. Prepostavio si da ćete to pitati, ili tako? Nisam imao. Pojma šta će me pitati ovdje. Jesmo razgovarali jednu sekundu o tome? Nismo, ne. Oni. Kad kaže oni koji ili analiziraju. Je, ali Dino kaže sada... To su apsolutne gluposti. Apsolutne gluposti. Jer prvo, kogod mene poznaje, zna da sam ja profesionalac čitav život. Jer se dogodilo da sam ja iz kluba došao dan kasnije, zbog nekog razloga, neke utakmice, zbog nečega. Pa sam došao kasnije na pripreme dan dva, jer to pričamo o nekakvim prozorima di si 3 dana, nije to mjesec dana. Znači, je se dogodilo da sam ja zakasnija, isto kao što se dešava danas, što se dešavalo kroz sve ove
prozore koji su bili, da ti neki igrač koji igra vani dođe dan kasnije zbog neke obaveze u klubu. To su tako normalne stvari. Ali da sam ja spavao u Zagrebu i igrao utakmice u Slavonskom Brodu, to su teške pizdarije. Da se izrazim baš ovako. Ok, dobro. I ovo je nešto što sam te uvijek htio pitat. Jedno što stalno ta karma, nekakva glupost ili komentar ili... Evo, sad smo dobili odgovor. Dino, možemo li proći? Ne. Možemo li proći? Pa naravno da možemo, ali je li ovo što je rekao kolega Brajdić prolazna skupina? Pod uvjetom da imamo najbolje, ali veseli Bojan Bogdanović. E, to moram kazati. Dakle, Bojan Bogdanović izjavio onakvu rečenicu gdje sam se ja naježio kad sam je pročitao. Igrao finale i ja ću doći na kvalifikacije. E, takvi frajeri nama trebaju. Gledajte, to je naravno jako dobro da je on, izjavio i da je, jer postoje vođe, postoje igrači, postoje vođe. I sad, među njima se neko mora isprofilirati kao vođa, jer to nagovaranje i to hoćeš ti igrat, nećeš igrat. To je bolje kad odrade igrači između sebe, nego da to odrađuje neko drugi. Prema tome, ja se nadam da će on kao kapacitet vođe se na taj način postaviti prema njima, jer oni svi igraju međusobno, svi se oni viđaju svako toliko dana u tim njihovim međusobnim susretima, prema tome vjerojatno razgovaraju na tu temu. I oni su ti koji mora između sebe stvoriti jedno zdravo srce momčadi koji će privući sve ovo oko sebe. Jer možete vi koliko god hoćete trenirati, ali ako oni međusobno... Ako nisu ekipa. Nisu ekipa, onda je to jako teško. Pokušavam sad ove zadnje rečenice koje si mi izgovorio, sjeti se, i evo, blokirao mi je mozak, a pomoćeš mi izbornik Srbije, Igor Kokoškov, da. Se sjetio. Dao je jedan intervju za jedan portal po pitanju stanja hrvatske košarke. Ovako nekako da zaokružimo tu cijelu priču. Reprezentativno kaže Hrvatska ima 7 NBA igrača i to je ona slika koju mi često pokušavamo profilirati u svojoj glavi kad čitamo pa imamo 7 igrača u NBA, kako mi ne možemo na evropsko prvenstvo? Onda shvatimo sa vremenskim odmakom da to oni ne mogu iz Amerike odraditi ili u Njemačkoj ili u Slovačkoj gdje su kvalifikacije, bilo gdje. Imamo 7 vrhunskih igrača koji igraju zapažene role ili vrlo dobre role u najjačoj ligi svijeta, a nemamo reprezentativni rezultat. On kaže, zato što recimo Srbija, kaže ona imamo veći balans u ekipi, imamo više igrača na različitim pozicijama, a govori možda je Hrvatska na 3-4 tu nagruvana, ali fali nekih detalja, uključujući playmakera. Ali ja ne lobiram ništa, nego mislim, samo kaže. Definitivno je to istina, ali isto tako ja mislim da od tih 7 igrača koji mi pričamo, da su tamo realno nije 7. Da, imaš, i to je važno. Imaš igrače koji ne igraju. Dva koji igraju ono, jako aktivne uloge, pa ove povremene imaš Zubca koji igra nekako, traži se, očito vidiš da varira između ne znam, 10 i 20 minuta, ali opet ima neku svoju konstantnu ulogu. A sve ovo drugo je variabilno. Sve ovo drugo je jako, jako suspektno di imaš dati par utakmica šansu, pa ti ona ne da jer se nisi izborija i dosta je tu neigranja sa strane. Tako da ta slika o 7 igrača nije baš 7, jer ja to pričam odavno da su većina tih momaka kojima se to dešava otišli tamo prerano, nespremni i onda je naravno patin karijera radi toga. Jer i Bojan i Dario su napravili nekakve korake kako treba, odigrali Euroligu neko vrijeme i onda su kao spremni otišli u NBA i tamo su odmah dobili nekakve ozbiljnije uloge i njihov nekakav razvoj je bio prirodniji nego Hezonjin, Benderov, Žižićev i to se jednostavno vidi. I imamo ovako za dva pitanja za kraj, kratka. Mogli bi s tobom jako, jako dugo još, ali znam da i Sport Nedjelja ima neke svojih obaveza. Ostalih, jel ti ikad, kad si razgovarao s nekim našim velikim zvijezdama, za doći u reprezentaciju. Je li ti ikad došlo da se digneš sa stola i kažeš, ma šta mene ovo treba raditi, nego ono, sa gropom u želucu?
Da si osjetio da on kaže, pa čovječa Dino Rađa mi je došao na razgovor, potegao je taj put, razgovarali smo, ja sam mu dao taj odgovor, ali znaš ono, razgovaram s Dino Rađom, nisam razgovarao sa nekakvim... Ne, najgore mi je što sam doživio da jednostavno da pošalješ poruku jednom u njih, da ti uopće ne odgovori. To je to, da, sve si mi rekao i to je to. Ali ima jedan detalj, za kraj gledao sam na lokalnoj televiziji jedan razgovor koji mi se jako dopao, kolege, ma nemamo mi problema s tim sa kanala RI, i pričali ste o stvarima, u stvari koji tebi čine život dosta posebno zadovoljnim, recimo to tako, uz tvoju obitelj. Ta jedna crta koja se možda toliko puno i ne spominje, ta humanitarna crta tvoja, si na nju ponosan? A naravno, meni je, znaš, kad sam potpisao prvi ugovor, onda te počinju saljetat ljudi sa žicanjima, sa potrebama, i to jednostavno postane jedan košmar di ti više ne znaš di udaraš. I onda sam jednostavno odlučio obrnit priču i odlučio sam ja tražiti ljude kojima treba i vezat se u situacije za nekakvu dicu, tu sam nekako najosjetljiviji, i vezat se uz neku dicu i pratiti ih tako da ti imaš sad već imam momka koji je doktor, 26 godina, 27. polako dolazi, i sad od kad se rodija imaš dite svoje. To je to? To je jedan od njih. Znali smo za to, ali evo, neka to ostane naša mala tajna, ali u svakom slučaju, Dino, hvala ti lijepo na dolasku u emisiju. Nema, onako malo smo mi to... Ono, splitsko-sinjska kombinacija, znaš, onaj tarabasa bi rekli u Sinju, ili rera nekadašnja, ali smo lagano onako odradili neku našu priču. Želim ti puno sportske sreće, želim ti puno uspjeha u obiteljskom tom jednoj želji da zaokružiš uvijek i naglasiš tu potrebu za familijom. Neka to i dalje bude na toj razini. A hrvatska košarka, smo rekli ono s početka, sjedeš ono Tuško, ono, izgubili smo Tuško, neka bude ovih malo Smajlića, pa da svi skupa na neki način, evo, doživimo. Ja sam optimista, samo treba malo strpljenja. Hvala ti lijepo na dolasku emisiju. Ništa, hvala vam. Kako postaješ najbolji? Važno je samopouzdanje. Tražiš ravnotežu. Stisneš zube i kad je teško. Pokušavaš iskoristiti svaku priliku i dati najbolje od sebe. Premium Visa kartica. Samo u grupi Privredne banke Zagreb. Ispitaj, istraži, isprobaj, izvidi, skloni se, isplivaj se, ispuši se, zavuci se unutra, izvuci se van, pogledaj, pogledaj opet, slijedi kompas i izgubi se za svijet oko sebe, jer svaki dan otkriješ nešto novo. KTC i Marodi u zajedničkoj akciji. Kupnjom Marodi tjestenine u KTC centrima doniraš 1 kunu domovima za djecu bez adekvatne roditeljske skrbi. Sudjeluj i ti, jer naši mladi zaslužuju velike stvari. Aspira. Priča vašeg uspjeha. Izaberi svoj put i koristi Kubo Quest ili Quest Lite. Budi slobodan. Smoči se, planinari ili bicikliraj. Održi formu, trči, vježbaj i prilagodi svom stilu. Prvi mobitel za sportaše dostupan je u Semarku. Las Vegas je stigao u Varaždin.
U shopping centru Lumini otvorio se najveći automat klub u regiji. Na više od 1800 kvadrata od 0 do 24 sata. Čeka vas najbolji izbor automata za igre na sreću. Jackpot od 300.000 kuna, nagradne igre i još puno, puno više. Ribaj Stars Varaždin. Otkri igrača u sebi. Najveći neprijatelj svakog izbornika je dobro. Dobro nije dovoljno, mora biti odlično. Naći pravu mjeru i paziti baš na svaki detalj. Nikad stati i od svih u svakom trenutku beskompromisno tražiti maksimum. Jer onda je samo nebo granica. Zato je takva i moja kartica. Premium Visa kartica. Samo u grupi Privredne banke Zagreb. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOGS Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS HR. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me diše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP, više od struje. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOGS Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS HR. Prije svega dobrodošli, zamolit ću vas za malo pozornosti. Prije protokola koji ću uslijediti za par sekundi, htio bih reći da Sport nedjeljom još malo doživjet će 600. emisiju. Ovo je naš treći parti na kojem volimo okupiti sportaše, političare i gospodarstvenike, jer to je trolist koji jedan bez drugoga ne ide. Ja sam uvijek bio nekako iza kamere, ti si ispred, a glavni kolovođa Ante Breko, prepustit ćemo mu sad mikrofon, a onda ćemo zamoliti gradonačelnika da dođe da udijelimo prigodna priznanja za najbolje u ovoj sezoni. Ante, molim jedan pjesak za Ante Breko. Hvala Jaču. Znači čujemo, je to najjači pjesak sa mojim sredanom? Hvala Jaču, da ćete daj izgledi na praći na Hrvatsko sporta. Znači kako sate. Kaže kolega, da je kako želim pozdrav prije svega svima vama. Ponosni, evo, samo to ću pokazati. Ponosni, ponosni na sve vas koji ste tu, koji će još doći naravno jer preklapaju se neki termini poznatih događaja u gradu Zagrebu, ali sport nedjeljom nikad nije bježao od onog prime time životnoga, pa ćemo se mi potući sa koncertima razno raznih, ali ti koncerti nama kažu zašto vi radite taj part u isto vrijeme kad su naši koncerti, znači da smo opasni. Hvala vam lijepa još jednom, 14 godina, 3500 sportaša, skoro 4000 reportaža i zaista vas molim, nećemo dužiti, ako ja ništa ne volim, a to je da evo, ja malo puno pričak, da pokuša čovjek kući zaista malo pričak. Dakle, iznimna mi čast, možemo kazati da su profilirali ovih 50 minuta jako, jako velika sportska imena, veliki ljudi prije svega. Neki su morali otići na druge događaje, ali smo to objekovećili tako kamerom sportske televizije i sporta nedjeljom, naravno i fotografskim načinom. Za početak ja ću samo kazati Milan Bandić. Zašto? Kad smo bili mali, nekako uvijek je dobro kad neko vjeruje u tebe, a evo, imali smo tu privilegiju da čovjek koji ima puno više obaveza nego što je neka smiješna mala emisica koja je počinjala, nekako je dobila odmah vjetar u leđa i zaista mu o tome iskreno hvala i to nije ona nekako političko-društvena trivialna priča i nekako laskanje, to je zaista iskreno tako. I molim jedan veliki pjesak, zaista za prijatelje Hrvatskog sporta, zaista za sporta gospodina
Milana Bandića. Naravno, sa svim njegovim suradnicima koji su došli ovdje, a kakav bi bio Ante, da ne kaže ono, dama. Dama u sportu, molim vas, jedan veliki pjesak, pomogla je jako puno Hrvatskom amaterskom vaterpolskom klubu Mladost. Riječ je o gospođi Ani Stojić-Deban, predsjednici uprave Zagrebačkog holdinga. Gospođa Deban, hvala lijepa na dolasku što ste veličali ovu našu večer. Ovo je zajednička večer. Gradonačelnik je rekao, sad neću puno, samo kratko, evo, dvije rečenice. Hvala vam na dolasku, na ovaj treći parti, na parti koji je u stvari jedini sportski parti kad govorimo o emisiji koja objedinjuje sve vas ovdje. Hvala vam da što ste došli, potrudit ćemo se da vam bude lijepo večeras, svirat će sjajna glazba, o da, da, bit će malo šarafljenja negdje oko 10 sati, ali nema veze, nema, sve se gasi. I ona može biti onako ono što jesmo. Gradonačelnik je Bože. Inače, dobro večer svima, hvala što smo zajedno, hvala na pozivu Ante. Jedan pljesak za novi luk Ante. To je nekad čovjek radi na sebi. Čestitam na 600. emisiji. Kažu da je između muškaraca i žene nešto klikne i dogodi se kemija. A između mene i Ante se dogodila jedan pomak u glavi koju on ima i ja, jer on ima jednu zajedničku crtu zajedno sa mnom, ja sam zato sretan. A ta crta je sljedeća. On radi posao koji voli i vodi posao koji radi. Dajte pljesak za njih. Inače, kada to u životu spojite, to vam je Monteverest. Za to da bi realizirali, trebate imati željeznu volju i djamatnu disciplinu i beskrajne ljubavi i pozitivne strasti. I zato vam te tebi i toj ekipi od srca čestitam na 600. emisiji i svima koji su spojili da rade ono što vole i vole ono što rade. Ako to niste napravili, probajte, vidjet ćete samo je nebo granicu. Hvala vam i živjeti. And I
2019. Kako vam je bila? Pa ja mogu biti zadovoljan, a mislim i hrvatski nogomet općenito, da je bila sjajna sezona za sve nas. Hrvatska se plasirala na Europsko prvenstvo, što je bio cilj nakon svjetskog prvenstva. Dinamo je jako dobar u Ligi prvaka, sjajni rezultati. Daj Bog da i završi kako treba, plasirali se dalje u Ligu šampiona. I mislim da smo pravili jednu pravu godinu, imali nekih malih problema koje smo prebrodili. Napravili smjenu generacija, pojavilo se kod mladih igrača jako dobrih, koji će biti jedna dobra perspektiva hrvatskog nogometa. Navijači uživali, pogotovo na utakmicama u Splitu, u Osijeku, u Zagrebu, igralo se u cijeloj Hrvatskoj, mislim da to sve bilo sjajno. 2020. Očekujemo svi skupa jako puno, digli smo ljestvicu jako visoko, evropsko prvenstvo je, grupa nije ni laka, nije ni teška. Imamo Englesku na Wembleyu, fantastična situacija, uživati u nogometu. A ono što bi ja htio i što je moj prvi korak, prvi cilj, da mi budemo svi spremni i zdravi za tu evropsko prvenstvo, da nemamo tih problema u kadru i da prođemo grupu, a nakon toga ću vidjeti. Predsjedniče, hrvatsko plivanje ove godine je, reklo bismo, iskočilo. Je li to slučajno ili je to planski? Hoće li druga biti takva? Pa ja vjerujem u hrvatsko plivanje. Ovo što je ove godine, mislim da smo napravili puno jer smo plivanje vratili u fokus sportske javnosti. A vjerujem da ćemo i iduće godine obradovati našu sportsku javnost sa dobrim rezultatima. Ono što ste u dogovoru sa vladom Republike Hrvatske napravili, a to je da vratite plivanje u osnovne škole. Evo, zahvalio bih se ovim putem premijeru Andreju Plenkoviću i vlade Republike Hrvatske koja nam je dala izravnu podršku. Nakon što smo prezentirali porazne podatke o broju neplivača, kreće projekt Hrvatska pliva, to je ušlo u proračun i vjerujemo da ćemo nakon pilot projekta još u 2021. godini još poboljšati te brojke u korist plivača. Evo ovako pogled u 2019. nazve, što vam kazuje? Tokio. Čekaj, u 2019. I na japanskom Tokio. Koliko se spremate, koliko ste glavom u Tokiju, koliko će u Tokiju biti uspješno? Spremamo se 100%, glavom smo 100% u Tokiju. Uspješno, nadam se da će biti kako smo se zamislili. Nitko ne može vidjeti budućnost, tako ni mi, ali za sad nema ozljeda i za sad smo spremni, jako dobro ide. Nadamo se da ćemo nastaviti tako. Igore, u nogometu ste dan i noć. Kakva je bila 2019. nogometna? Jako lijepa, jako zanimljiva. Za mene osobno jako naporna. Kako sam krenuo u samostalne vode, pomogao sam Dubravi da uđe u drugu ligu. Onda sam se upustio u jednu tešku avanturu u Istri, u Puli, gdje smo sačuvali sa prvoligaški status. I tako da za mene osobno bila jako uspješna.
kolektivne akcije neću ni komentirati, svi znamo šta je reprezentacija napravila, Dinamo tako, mislim stvarno nogomet je u 2019. bio jako, jako dobar. Može li se Hrvatska u 2020. ponovo radovati kao što se radovala pretprošle godine? Trebamo vjerovati, trebamo se nadati. Hrvatska pokazuje iz dana u dan kvalitetu, Hrvatska može. Ja ne sumnjam uopće da Hrvatska će i na europskom prvenstvu jako dobro biti kvalitetna. Samo bi volio možda još da klubski nogomet uz Dinamo još neko više napravi, neki iskorak da bi se mogli i s tim pohvaliti. Kako je bila 2019. Sportska? S obzirom na 2018. i na 2019. nije bila tako, recimo, medijski možda interesantna, ali svakako hrvatski sportaši su jednako uspješni, ako ne uspješni, kao i svake godine, sve bolje i bolje. 2019. godina je uspješna godina za hrvatski sport i općenito za hrvatsku državu. Ali ono što je kod sporta izuzetno interesantno i zanimljivo, da je uistinu sport naš najbolji izvozni proizvod i da su sportaši se mnogo puta dokazali, pa uključujući 2019. godinu kao najveći i najbolji ambasadori Republike Hrvatske. Rezultati su brojni, od momčadskih sportova, klubskih sportova, pojedinačnih sportova, tako da smo osvajači medalja i s obzirom na ulaganje, na broj stanovnika možemo biti ponosni, ali ono što je sigurno jako atraktivno, veselimo se 2020. godini olimpijskim igrama, veselimo se europskom prvenstvu i mislim da će to biti jedna 6., 7., 8. mjesec izuzetno bogat i veseo za sve naše građane, da će biti puno i mjesta i vremena za veselje, za okupljanje, jer to što napravi sport ne napravi nitko drugi. 2019. je bila ne dobra, nego je bila sjajna. Hrvatski karate savez je sa svojim reprezentacijama ove godine u Hrvatsku donio ukupno 10 odličja. Govorimo o odličjima sa europskih i sa svjetskih prvenstava, Premier lige, koje su isto tako važne, i sva ona ostala natjecanja i ne zbrajam. A mislim da i nemamo vremena sve nabrojiti. U svakom slučaju 2020. vrlo naporna, vrlo zahtjevna, olimpijske igre u Tokiju. Nadamo se da ćemo tamo nekog imati. Europske sveučilišne igre u Beogradu, kvalifikacijski turnir posljednji za olimpijske igre u Parizu, Premier lige, dva europska prvenstva, jedno za mlađe uzraste u veljači u Budimpešti, odmah za starije, odnosno za seniore u Baku u Azerbejdžanu, i na kraju svjetsko prvenstvo u Dubaju, gdje će ujedno i Svjetska karate federacija proslaviti 50 godina postojanja. I da se na kraju nadovežemo, onaj glavni šećer, Hrvatski karate savez iduće godine slavi 50 godina svog postojanja. Ja se nadam da ćemo biti u ovakvom ozračju i da ćete vi biti sa nama. Apsolutno, mi smo uvijek sa vama. Što još treba, što bi još malo nedostalo da budete sigurni u velike medalje? Pa gledajte, napravili smo određene velike pomake. Pomladili smo stručni stožer nacionalnih reprezentacija Hrvatskog karate saveza. Dakle, usudim se reći da u svojoj povijesti nikada nismo imali stručni stožer za mlađe uzraste koji je sazdan od bivših vrhunskih reprezentativaca, osvajača europskih svjetskih medalja. To nam je dalo jednu veliku energiju, ali ovom prilikom želim istaknuti da i svi oni kvalitetni vrhunski treneri sa ogromnim iskustvom sudjeluju u tome. Dakle, mlada energija i ovo iskustvo, vjerujem da Hrvatski karate savez nastavlja jednim velikim zamahom prema naprijed. Pa 2019. rekao bih jedna sjajna godina za hrvatski vaterpolo. Naravno da smo mi intimno željeli ponoviti 2017. i naslov prvaka svijeta, ali tri velika natjecanja, tri medalje, finale Europa Kupa, finale Svjetske lige i medalja na svjetskom prvenstvu. To je bila sedma u nizu, što je potvrdilo dominaciju jednu našu dugogodišnju i naravno da možemo biti zadovoljni. Predolimpijska godina, čeka nas puno toga u sljedećoj 2020. Da čujemo što? Pa evo, već u sljedećem europsko prvenstvo gdje vadimo vizu za Tokio. Ja se nadam, uvjeren sam da ćemo to i uspjeti, ako ne imamo kvalifikacije, ali svakako ono najvažnije, to su olimpijske igre. Što tamo možemo mi očekivati? Jer mi smo sigurni da ćete vi otići tamo? Pa mi smo, da, naravno da se svi nadamo da ćemo biti u Tokiju. Posljednja dva olimpijska ciklusa, dva olimpijska finala, London 2012. zlato, Rio 2016. srebro, i evo, bilo bi sjajno ponoviti London. 2019. kako je bila i za vas i kako je bila za hrvatsku košarku? Pa, možemo reći na kraju kada sve sagledamo,
jednu pozitivnu ocjenu, uvijek može biti bolje, međutim nakon onog neuspjeha i neplasmana na svjetsko prvenstvo uspjeli smo ući na mala vrata te kvalifikacije za olimpijadu, dobili smo kvalifikacije kući i to je jedna velika stvar za našu košarku. I vidjet ćemo na kraju kako će biti. Klubska košarka je mogla i trebala biti bolja i nadamo se da će u budućnosti biti bolja, ali to je povezano s onim o čemu pričamo zadnjih dana, financiranje sporta, što za reprezentacije nacionalne saveze još funkcionira koliko i toliko, međutim za klubovi su tu u puno težoj situaciji. Hoćemo li se nakon splitskog turnira radovati? Pa vidjet ćemo, teško je sada reći, ima još dosta do toga, ono što je za nas najbitnije, znači u sljedećoj godini to je kvalifikacija za Europsko prvenstvo 2021. Tu ne smijemo kiksati, tamo se moramo pojaviti zbog pravila koja su takva kakva jesu, opet ćemo igrati bez naših najboljih igrača, međutim kao bez obzira na to, nemamo nikakvog izgovora i moramo se plasirati na Europsko prvenstvo. Malo odbojkaških tema, kakva je bila 2019? Pa bila je dosta duga. A ne znam, bila je, možemo reći, dosta bilo promjena. Dobili smo novog izbornika i evo, pa on, pravi Italijan. Bilo je dosta naporno raditi sa njim, ali mislim da se već se vidi neki pomaci rezultati. Ono, igrali smo tu Zlatnu Obrovsku ligu. I ono, mislim da smo možda odradili i bolji rezultat od očekivanog. Evo sad idemo iduće godine opet. Evo, tu je predsjednik negdje, sad ću ga malo ispitati šta nas čeka, ali mislim da nas čeka opet dugo ljeto. Evo da čujemo, kako bi mogla biti 2020. odbojkaška? Očekujemo jako dobru godinu, nova natjecanja, nove utakmice, nove pobjede i to je to. Odlično, znači sve ono što ste sad započeli, što je on rekao, vi možete samo još duplirati, triplicirati. Nadograditi sve to i nadam se najboljem. Vaš savez funkcionira, radi, dva nova trenera, dvije super jake reprezentacije, nadamo se i veći uspjesi u 2020. Gle, krenuli smo dobrim putem, podvukli smo jednu crtu, napravili smo clean start i idemo dalje. Dva izbornika Talijana, provjerna kvaliteta, cure i dečki koji imamo, to je sve što imamo najbolje, idemo dalje. Jeste li zacrtali neki plan tim curama i dečkima ili idete korak po korak? Idemo korak po korak, s dečkima se trebamo vratiti u najviši rang natjecanja, a s curama već možemo ove godine napadati osvajanje Zlatne lige. To je vrlo, vrlo, vrlo visoka stepenica, koliko je realna? Realna je više nego je, jer uzmite u obzir da smo mi sa Turkinjama igrali 3-2, izgubili na jednu loptu, te Turkinje su bile druge na Europskom prvenstvu. Znači, to nam daje za pravo da imamo afinitete ka bolje. Tim, u jednoj rečenici ili u nekoliko njih, kakva je bila 19. Što očekujete od 20. 19. je bila, ja bih rekao, najbolja u karijeri. S obzirom da stvarno cijelu godinu natječemo u formu, držimo od 2. mjeseca do 10. i uspjeli smo sve odraditi. Plasmana olimpijske igre, europsko srebro, svjetsko srebro, ja bolje nisam mogu poželiti, došla je ta ozljeda. Sportaš sam pa znam da ozljede dolazi i zato sam sretan da je došla sad, imam vremena to poraviti se već 2-3 mjeseca, tako da evo, 2020. dolazi, očekujem dobru pripremu za europsko prvenstvo koje je u 5. mjesecu, ali to će biti zapravo priprema za olimpijske gdje očekujem jednostavno biti u najboljoj formi i dati svoj maksimum. Znam da sam onda među najboljima i da će biti borba i za finale i za medalje, ali samo moram biti zdrav i dati sve od sebe. Pripremate možda neku novu vježbu, nešto novo, neuobičajeno? Pripremat ću ono što sam trebao raditi na svjetskom prvenstvu, što nisam mogao zbog ozljede, sigurno, a vidjet ćemo sad kako će se razvijati situacija. Mislim da bi pojačavao još vježbu, baš da nije bilo te ozljede, jer bi imao sad vremena 3 mjeseca raditi, ali nisam to imao. Pa ćemo vidjeti, mislim da ćemo ići na sigurniju vježbu, kako se to kaže, na ovu koju sam trebao raditi u finalu svjetskog prvenstva, koja je 6-5 i koja je jedna od najjačih na svijetu. Mario, drago mi te vidjeti, kako si? Super, hvala. Hvala na pozivu. Jesi li u dobroj formi? Pa vidjet ćemo večeras. Sport nedjeljom emisija koja prati apsolutno cijeli hrvatski sport. Evo, tvoje prisustvo nas zaista naglaska. Što znači jedna sportska emisija za hrvatski sport koja daje svima na neki način prostora da se vide?
Pa znači jako puno, stvarno je privilegija biti prvo na ovoj zabavi, a i gleda svaku emisiju nedjeljom, jer stvarno ste okupili sve žive sportaše i obuhvatili ste sve sportove i to je stvarno za svaku pohvalu. Je li karijera, to je trenerska, još uvijek u igri? Pa je, još sam u toj U20 reprezentaciji i tako, upisao sam pro licencu i sad borimo se, guram dalje, šta ću. Pratiš hrvatski nogomet? Pa u svakom slučaju. Hajdu! Bolna točka. Dalje. Hvala ti lijepa. Hvala vama. Alene, što ima u Rijeci? Nema što nema. Malo ste se popravili u zadnje vrijeme? Pa je, evo, ono, od ovog zadnjeg vikenda malo lakše se diše. Dobro, kakav je plan s Rijekom? Šta je želja kluba? Uvijek biti u vrhu. Biškovi, zadovoljan predsjednik? Naravno. Rijeka ganja drugo mjesto ili? A drugo, a sad ako se da nešto više, uvijek tu smo. I sad očekujem jednu normalnu, mirnu, laganu rečenicu. Sport nedjeljom, kad ti kažem, što to pobuđuje u tebi? Ljubav. Hvala ti lijepa. Uvijek prijatelj emisije, gradonačelnik Milan Bandić, u oči 600. emisije, uvijek, nikad ne zaboravite na nas. Kako ću zaboraviti? Vaša emisija je bolja nego Eurosport cijeli. Prema tome iskrene čestitke. Povodom 600. emisije i vidimo se na 700. Uvijek ste bili? I bit ću i dok god budem na funkciji, kad ne bude na funkciji, prijatelj sporta i sportaša. Srčanost, emotivnost, ta koja pršti iz te emisije, zahvaljujući vama i mom prijatelju Breki, vam jamči dugovječnost i najveću gledanost. I čestitke od srca. Jajmo još našim gledateljima zaželiti sretne blagdane ispred grada. Svim gledateljima emisije Sport nedjeljom puno zdravlja, sreće, čestit Božić i još uspješniju i bolju 2020. Hvala što ste nam došli. Hvala i vama što pozivate. Hvala. Kad te glad počne roštiljat na laganoj vatri, vrijeme je da isprobaš roštilju gladnim očima. Ukusno meso iz vlastite proizvodnje. Gladne oči postaće vaše omiljeno mjesto za svaku prigodu. 3 restorana u Zagrebu i 2 na Jadranu. Posjetite nas na gladne-oci.hr. Gladne oči za sit želudac. Krapinske toplice. Izaberi svoj put i koristi Kubo Quest ili Quest Lite. Budi slobodan, smoći se, planinari ili bicikliraj. Održi formu, trči, vježbaj i prilagodi svom stilu. Prvi mobitel za sportaše dostupan je u Semarku. Tamo gdje drugi vide zidove i prozore, vi vidite dom. Gdje drugi vide namještaj, vi vidite ljubav i ostvarene snove. A gdje drugi vide samo sliku, vi vidite umjetničko djelo. Za vas je to najvrijednija imovina koju posjedujete. Osigurajte je s Adriatic osiguranjem, jer mi na stvari gledamo kao i vi. Adriatic osiguranje. Za plovidbe pred vama. Najbolja zabava u gradu. Maredo. Na kraju, vjerujte, bila istinska zabava do samog jutra. A kako emisija iznimno poštuje privatnost naših gostiju, naših prijatelja, oni mogu mirno spavati. Ali zato urednik emisije, on će dobiti svoje. Evo mu, kad se laća mikrofon. Do sljedeće godine. Počinju zimske olimpijske igre gluhih, a povodom tog događaja predstavljeni su sportaši koji će braniti boje Hrvatske od 12. do 22. prosinca u Sandriju, Italiji, koji su domaćini ovih igara. Naši će se predstavnici natjecati u alpskom skijanju, karlingu te šahu.
U karlingu će nas predstavljati ženska ekipa u sastavu Marija Božić, Vanja Beganović, Maja Sertić, Emina Crnajić i Melani Turković. U šahu ćemo nastupiti ekipno Zlatko Klarić, Bogdan Božinović, Darko Švec, Goran Čeći i Emil Nikolić, a najjači adut bit će Rea Hraski, koja će nastupiti u svim disciplinama alpskog skijanja. Hrvatska delegacija sastoji se od sportaša u tri sportova, šah, karling i skijanje. I naravno osobe prateće službene, kao što su treneri, delegati, sve skupa 21 član. Koji je ovo put da se nastupa na olimpijskim igrama? Prvi puta je Hrvatska nastupila 2007. i tad je osvojena prva i jedina medalja, povijesna medalja u skijanju Rea Hraski, koja će i ovoga puta nastupiti i nadamo se da će se ponoviti uspjeh, najmanje uspjeh kao i 2007. Od znači 2007. sve do sad smo nastupali u karlingu i skijanju, a šah je po prvi puta uvršten na ovo natjecanje. Rea Hraski inače je studentica Kineziološkog fakulteta i u prošloj sezoni osvojila je veliki kristalni globus u skijanju za gluhe. U Europskom kupu ukupno se 12 puta penjala na postolja, od toga 4 puta bila je prva. A pripreme idu vrlo dobro, bila smo u Švicarskoj, Austriji, Italiji. Nadam se da ću pokazati rezultate. Nadam se i metalni u prvim disciplinama. Od ove sezone njezin potencijal prepoznao je i naš proslavljeni skijaš Natko Zrnčić-Dim, koji će raditi sa Reom, a prvi ispit bit će već za 10 dana na zimskim olimpijskim igrama gluhih. Glavni trener je otac Željko, on je cijeli život motat, ali smo nedavno uzeli savjetnika Natka Zrnčića-Dima. On je bio profesionalni skijaš u Svjetskom kupu. A zato što motate, bio sam trener pa mi je bilo tiško naporno nam dobro dodu još jedan savjetnik jer nam dobro dodu neko iskustvo i tako. Rea jako uspješna i drago mi je da sam se pridružio tom timu. Nadam se da ćemo postići dobre uspjehe i sad na olimpijskim igrama. Evo, radujem se tome. Mislim da smo se dobro pripremali. I vidjet ćemo sad sve kako bude dan, kakva bude dnevna forma. Ja se nadam da će biti odlična i da se možemo vratiti doma sa sretnim vijestima. Sportski je nadati se jer pripreme su odrađene jako dobro. Naravno, Rea je kandidat za medalju. Nadamo se njezinom uspjehu isto tako i u karlingu. Sami znate da je karling nije toliko zastupljen u Hrvatskoj. Nemamo niti dvoranu, niti uvjeta za trening. Ali cure su stvarno marljive, stvarno treniraju, bore se, sve tako da od njih ne treba očekivati čuda, ali znate kako je u sportu sve moguće. Puno hvala vam, divni ste. Filip Hrgović nastavio je sa pobjedama. On je u svom 10. profesionalnom meču teške kategorije u Rijadu u Saudijskoj Arabiji pobjedio 37-godišnjeg američkog boksača Erika Molinu nokautom u 3. rundi. Pratili smo neke utakmice prve hrvatske nogometne lige. Dinamo je pobjedio Varaždin 1-0. Gorica je s 2-0 bila bolja od Slaven Belupa, a Inter je s Hajdukom igrao nerješeno 1-1. U 10. kolu regionalne ABA lige Cibona je doživjela težak poraz od Igoke 91-66 za momčad iz Laktaša usred Zagreba. U 10. kolu rukometne SEHA lige PPD Zagreb pobjedio je Eurofarm Rabotnik u Bitoli 28-27, dok su rukometaši Nexa pred svojim navijačima izgubili od Motora i Zaporožja 28-25. Zagrebačka Mladost u susretu 6. kola bez skupine Vaterpolske lige izgubila je u Mađarskoj kod aktualnog prvaka Europe Ferencvarosa 14-5. Dubrovački Jug u istom kolu A skupine sladao je na Gružu Solnoki 14-11.
Američki par Ashley Kane Gribble i Timothy Ledoux najbolji su sportski par 52. zlatne piruete, dok su hrvatski klizači Lana Petranović i Antonio Souza završili na 12. mjestu. U svjetskom skijaškom kupu na super vele slalomu u Beaver Creeku nastupio je naš Filip Zupčić, koji je ostao bez bodova na 46. mjestu, 2 sekunde i 63 stotinke slabim rezultatom od pobjednika. Evo, poštovani gledatelji, malo ozbiljnijih tema, malo zabave i još jedna izdanje emisije Sport nedjeljom je gotovo. Vidimo se za tjedan dana u isto vrijeme na Sportskoj televiziji u 20 sati. Zdravi i veseli bili!